Pa znači, evo, ja sam, kažem, radio sam s tim igračima, znači nije Ademi, Mišić, Ristovski, Petković, sada ne nabrajam dalje, nisu zabrali igra nogomet. Znači, to je bilo prije 10 mjeseci, igrače koji igraju za reprezentacije, znači jedan odličan igrač, možda na toj poziciji najbolji igrač lige, je završio kod njih, naš Hođa. Znači on je nama rješava skoro sa bendom, rješava se utakmice. Znači to je ogromno pojačanje za Dinamo. Sada ne napravim dalje, bit će još i traje taj prelazni rok, bit će još dolazaka i odlazaka. Kažem i Hajduk ima isto kvalitetu, znači niko ne može reći da je Hajduk slab. Znači tu će biti svega do kraja, ali opet još jedan put, Rijeka nije za odbaciti. Znači imamo veliku energiju Sopića i tih igrača koji su isto gladni za prvim mjestom. Tako da njih ne bi isto odbacio. Svi pričamo o Dinamo i Hajduku. Ajmo malo pričati o Rijeci. Znači Rijeka isto ima, nema veze šta smo mi njih pobjedili. Znači mi smo bili ta mina prije ne znam koliko kola kad smo ih dobili 4-2 u Rijeci. Znači tu je sve moguće do kraja. Biće tu oscilacija od gore do doljega, od super do lošega. Tako da ne znamo kako će ko igrati u kojoj formi. Hajduk ima tu glad za prvi mjesto. Nisu 19 godina bili prvaci. Ali i drugi imaju glad isto. Tako. Ali opet da se vratimo na to, ne igraju navijači. Ipak smo mi tu 11-11 na terenu. Znači, to igrači odlučuju ko će biti. Ali Rojić, znaš kad ti drug sa tribina... Pa bio je sad i drug isto u nedjelju, 30.000 ljudi pa su izgubili utakmicu. Tako ja mislim da su izgubili utakmicu, recimo kad govorimo, vraćamo se stalno na tu utakmicu sa Rijekom, ali da je fokus i nije bio na... Pa dobro, to je njihova stvar, znači. Kažem, ali da imaju kvalitetu, imaju. Znači, mogu isto biti prvi, ja ne mogu reći da neće biti prvi. Znači, mogu, ako će se dalje biti u dobroj formi, ako će se dići neki igrači koji su sad možda u lošoj formi, mogu oni biti prvi. Ali opet, kažem, moje mišljenje i poznajući te igrače, i dalje Dinamo ima najveću kvalitetu.